Caritas Bosne i Hercegovine, zahvaljujući potpori veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, proveo u sklopu projekta Access, pristupačnost za osobe s invaliditetom, veliko istraživanje o pristupačnosti BiH gradova za osobe s invaliditetom. Analizu pristupačnosti je radilo 15 osoba s invaliditetom iz 15 lokalnih zajednica, 7 iz Federacije, 7 iz RS-a i Brčko distrikta. Prikupljen je obiman materijal s više od 220 analiziranih objekata. Možemo reći da se u posljednje vrijeme primjećuje blagi napredak kada je u pitanju pristupačnost, ali još uvijek je to prilično daleko od onoga što je potrebno za osobe s invaliditetom. Nažalost, oni se susreću sa brojnim preprekama u obavljanju svakodnevnog života i mi ovim projektom želimo u biti još jednom staviti naglasak na važnost prava za pristupačnost za osobe s invaliditetom. U većim gradovima kao što su Sarajevo, Banja Luka i Mostar je bolja situacija, no ni oni ne zadovoljavaju do kraja standarde pristupačnosti za osobe s invaliditetom. Ono što nam je bilo iznenađujuće s jedne strane jeste i činjenica da su većinom, dakle, tržni centri prilično dobro zadovoljavaju standarde pristupačnosti i novoizgrađeni objekti. Također primijetili smo da se dosta ulagalo u pločnike, dakle u kose ravnije na pločnicima. Ono što su poteškoće u gotovo svim mjestima su pristupačan prijevoz za osobe s invaliditetom, nedostatak taktilnih traka, nedostatak zvučnih semafora, pristupačan toalet, pa čak i u nekim važnijim institucijama, ustanovama za osobe s invaliditetom. Na prezentaciji u Livnu o pristupačnosti gradova za osobe s invaliditetom u BiH istaknuto je da su u ovom gradu napravljeni određeni pomaci u kojima se ističe lokalni dom zdravlja kao pozitivan primjer, ali i dalje je pristup osobama u kolicima onemogućen u velikom broju institucija. Općina možete vi doći do prizemlja, ali općinskom vijeću ne možete sudjelovati. Zavod za zapošljavanje. Ne možeš doći, svaki mjesec trebaš se doći prijaviti, mi nemamo šanse ni blizu vrata doći, a kamoli ući unutra. Knjižnica nema šanse da se dođe do knjižnice gradske, da čovjek nešto i pročita ili pronađe. I onda moraš ljude, hvala Bogu, izađu svi u susret, ali nije to, malo je poteško, ne može svako, nije svako spreman tražiti pomoć. U dvorani se može, to smo napravili, uspjeli smo, ali opet kad da bude neke neka gluma ili nešto da ima, opet na binu ne može se. Osobe s invaliditetom imaju pravo pristupa građevinama, putovima, prijevozima, otvorenom i zatvorenom prostoru, informacijama, komunikacijama i uslugama, kako u urbanim, tako i u ruralnim sredinama. Iz Caritasa BiH se nadaju kako će i ovo istraživanje doprinijeti boljem položaju osoba s invaliditetom u BiH.